Pozdrav i dobrodošli u moj grad Šibenik i na našu predivnu tvrđavu Barone. Moje ime je Jure i ponosno ću vas provesti kroz burnu povijest moga grada. Moj grad i ovu tvrđavu izgradili su naši djedovi i zajedno ga obranili od svih zala koje nam je povijest pisala. Evo opet mene i moje čarobne kocke. Sada ćemo se igrati opasnim stvarima. Pokazat ću vam kako su naši djedovi branili tvrđavu topovima. U ovom topu nalazi se vreća sa barutom, punjenje od slame, željezna kugla promjera 8 cm, pa ponovno punjenje od slame. A pogledajte sada ovo, alati koji su mi potrebni za ovaj podvig. Čuvaj! Ovo će biti jako zanimljiva točka. Jeste li spremni? Opet mi treba moja čarobna kocka. I Frane. Sada smo spremni za ovu priču veliku. U listopadu godišća 1646.